Festival vina i ukljeve koji se na kraju svake godine održava u istorijskoj varošici Virpazar značajno je doprinio razvoju i popularisanju vinogradarstva, a njegov prateći dio je i pjesničko nadmetanje jer vino je vječita inspiracija umjetnika i ljubitelja pisane riječi. U stvari, vino je podsjećanje na moje djetinjstvo. Ja sam naime rođena u Godinju i nekako sva prva sjećanja za Godinje su vezana za vrijeme berbe. Sjećam se kad me baba stavljala u košar za vino i tako sam na magarcu išla s njom u berbu. Sjećam se raznih dogodovština iz vremena kad se i kako vino pravilo. U stvari, to je moje sjećanje na djetinjstvo i na moje porijeklo. Tako je nastala i prethodna tvoja pjesma o vinu koja je također dobila nagradu na festivalu Vina i ukljeve prije nekoliko godina. Tada je to bila 3. nagrada. Jeste, to je bilo sjećanje zapravo na vino koje je pravila moja baba. Na ta neka vremena kad sam ja bila dijete, kad smo mi u stvari pili samo mastiku, ono što se dobije prije vina, ali na neko srećno i bezbrižno vrijeme i na neke ljude kojih nažalost više nema. Možemo li da čujemo kako zvuči ova prvo nagrađena pjesma, bar nekoliko stihova? Najljepše je kada se zimi u toploj kući uz oganj što pucka, okupe mili, a krene priča dok se crmničko vino pijucka. Sjetiš se dragih što ih više nema, što čine tebe onim što jesi, kada ti dobro ugrije vene i nama bokal vina donesi. Pišeš poeziju, uskoro nas očekuje i tvoja knjiga, ali i slikaš. Pa zadnjih godina se vraćam nekim starim srednjoškolskim ljubavima, na koje nikad nisam zaboravila, ali nekako nije bilo vremena za njih. Vidjet ćemo. Ja se nadam. Na konkurs je ovoga puta stiglo 26 pjesama, među kojima su bili i autori iz Hrvatske i Francuske. Članovi žirija bili su Goran Radojičić, književni kritičar, Dragiša Simović, glumac i Rajko Joličić, pjesnik. Festival Vina i ukljeve, prva fešta zdrave hrane u Crnoj Gori koja je povukla sve fešte. Shvatili smo šta Crna Gora može da proizvede u tom raskošu zdrave hrane koje Crna Gora proizvodi. Vino crničko je brend uz maslinovo ulje, prošutu, sir, med. Vino i poezija idu zajedno. Vino je inače inspiracija umjetnicima oduvijek, naročito pjesnicima. Kako je protekao ovogodišnji konkurs za najljepšu pjesmu o vinu? Pa, prvo da vam kažem, ja bez vina nisam nijednu pjesmu napisao. Vino je ipak posticaj, vino je inspiracija, vino je piće za bogove. Konkurencija je dobra, meni je drago kad sam vidio da je Ivanka Leković dobila nagradu. Ivanka je veoma talentovana i očekujemo da se uskoro pojavi njena zbirka pjesama i za djecu i za odrasle, koje ona je i divno slika, bit će ilustrator. Ste napisali i Zdravicu vinu, ali ste i nagrađeni jedne godine za najljepšu pjesmu o vinu upravo na festivalu Vina i ukljeve. Možemo li samo da čujemo jednu vašu strofu iz pjesme Tajna? Noć blažena na selo pala, na ognjištu vatra pucketa, djed stari uz vuke gusala, prebira davno minula ljeta. Niko da trepne ni da prozbori, kuću ispunila opojna milina, djevojka mlada uz osmijeh toči, svakome po bocun crničkog vina. Druga nagrada za najbolju pjesmu o vinu pripala je Vladimiru Ceroviću iz Bara za pjesmu Vinopija, a treća Milosavu Đokoviću također iz Bara koji je napisao pjesmu Što je vino.